Dobrodošli u naš novi video iz osnova menadžmenta. Danas ćemo se baviti jednom starom znanošću, jednim starim zanatom koji je ujedno i funkcija menadžera. Jedna od funkcija menadžmenta, svakako koja dolazi nakon planiranja, nakon što smo isplanirali sve ono što trebamo obaviti, je svakako organizacija. Organizacija je stara koliko i čovječanstvo. Od Sumerana, preko Egipćana, Rimljana, starih Grka, srednjovjekovne civilizacije do našeg modernog postindustrijskog svijeta. Nijednu zadaću čovjek ne može obaviti sam. Barem ne one koje zahtijevaju više nego ono što može sam doprinijeti. Baš iz tog razloga i postoje organizacije. Da nije bilo svrhovite organizacije, egipatske piramide nikad ne bi bile izgrađene, nikada ne bi bilo velikih svjetskih gradova i nikako ne bi bilo velikih svjetskih organizacija. Organizacija je udruživanje ljudi u jednu zajedničku, svrhovitu cjelinu koja ima zajedničku zadaću da bi ostvarila ciljeve koje pojedinac sam nikada ne bi mogao ostvariti. Bez obzira na sve naše vještine, bez obzira na sva naša znanja, ponekad si moramo priznati da je jedino udruživanjem možemo ostvariti ciljeve koje pored nas postavlja poslovna zadaća, koji pred nas postavljaju nekakvi poslovni zadaci. Tako je to oduvijek. Ništa od toga ne bi moglo funkcionirati, nijedan od tih ciljeva ne bi mogao biti dohvaćen da ne postoji organizacija. Organizaciju ćete svi vjerojatno sebi vizualizirati kao nekakvu piramidu na čijem vrhu stoji onaj koji zapovjeda ili onaj koji odlučuje i daje zadaće na niže instance djelovanja. Doista, tako su izgrađene i egipatske piramide. Na vrhu je bio faraon, oko njega njegovi svećenici, a ispod toga tisuće i tisuće radnika koje su Keopsovu piramidu podigle, kažu, za najmanje 20 godina. Ništa od toga ne bi bilo moguće da nije bilo raspodijeljeno točno što će tko raditi, tko je za što odgovoran i u kojim trenucima treba učiniti posao za koji je zadužen. Poslovna organizacija i danas slijedi ista načela i danas slijedi istu organizaciju. Sama svrha organizacije je, kao što smo rekli, već ostvarivanje ciljeva. Zamislite jedan red ljudi koji slažu red cigala sa jedne hrpe na drugu hrpu. Kada bi to radili pojedinačno, svaki od njih uzeo jednu ciglu, prenio je na drugu stranu, taj posao treba biti vječno. Međutim, što radi organizacija? Organizacija spalja ljude u jednu liniju, pa dodavanjem cigala iz ruke u ruku, taj posao odvija se puno brže. Normalno, ovo je jednostavno objašnjenje organizacije, međutim, to su njeni oni osnovni principi. Svaki čovjek u organizaciji ima točno određeno mjesto i točno određenu zadaću koju treba ispuniti da bi cijela organizacija funkcionirala. Što je to organizacija? Organizacija je jedan koherentan sustav koja je toliko jaka koliko je najjači, to jest najslabiji, onaj najmanji element sustava. Organizacija se gradi na čovjeku. Organizacije su zasnovane na čovjeku i organizacije ovise o čovjeku. I to ne samo onima koji odlučuju, već i onima koji ispunjavaju date im zadaće. Organizacije kroz povijest bile su vrlo rigidne, vrlo krute i jedanput kad se zasnuju, vrlo ih je teško promijeniti. Tako je to danas i u velikim poduzećima u kojima radi na tisuće ljudi i koji proizvode dugo vremena jedan te isti proizvod. Te organizacije su krute, one strogo poštuju hijerarhiju, znači odlučivanje ide od vrha prema nižim instancama djelovanja i vrlo je teško u takvoj organizaciji napredovati i vrlo je teško je prilagoditi tržištu. Međutim, u današnjim vremenima, koja se konstantno mijenjaju, koja se konstantno prilagođavaju tržištu i globalnoj ekonomiji, organizacija isto tako ne smije više biti kruta, nego mora postati nešto fleksibilno, savitljivo, nešto što možemo uobličavati i prilagođavati stanju na terenu. Prema tome, sve današnje organizacije moraju biti fleksibilne, moraju biti prilagodljive tržištu. Što to konkretno znači? To znači
da ako smo postavili jednu organizacijsku formu, ona vrlo brzo mora imati sposobnost da pređe u nekakvu drugu. To znači da u svakom trenutku Pero Perić, koji je bio voditelj nekakvog odjela, ne mora značiti da će to biti u budućnosti. To može značiti da se mora brzo prebaciti na nekakvu novu funkciju, otići na nekakvo novo radno mjesto ili promijeniti lokalitet svog boravišta. Današnje organizacije moraju biti tako jako fleksibilne da u bilo kojem trenutku mogu odgovoriti na bilo koju zadaću. Prema tome, onaj naš Pero Perić mora biti spreman promijeniti mjesto boravka, otići u nekakav drugi grad i raditi tamo netko vrijeme. Pogađate, riječ je o projektnoj organizaciji. Za razliku organizacije u jednoj tvrtci, u jednoj firmi, gdje imate funkcije menadžera, zamjenika menadžera, šefova raznih odjela, kao što su odjel marketinga, odjel prodaje, odjel proizvodnje i istraživanja, a isto tako i vođe smjena, zamjenike vođa smjena i razne vođe grupa. U projektnoj organizaciji sve to pada u vodu. Što to znači? Današnje poslovanje radi se po principu da se jedan posao obavi čim je prije moguće, u najboljim mogućim uvjetima i sa najboljim mogućim ljudima. Na primjer, vodite ste jedne informatičke tvrtke. Vaša poslovna organizacija u firmi strogo je raspodijeljena, po hijerarhijskoj razini. Imate šefa, njegove zamjenike i ljude za koji su za nešto odgovorni. Međutim, odjednom vam se pojavljuje posao u nekom drugom gradu, neka tvrtka zahtjeva da joj napravite nekakav poslovni sustav i vi ste prisiljeni promijeniti svoju organizaciju. Iz kojeg razloga? Iz razloga što posao morate obaviti na terenu, morate ga obaviti u određenom roku, jer ti vremenski rokovi u projektu strogo su određeni. Prema tome, projektna organizacija je jedan određen proces, što znači da nekakav projekt počinje u točki A, vašim dogovorom da ćete ga obaviti, i završava u točki B, obavljanjem samoga posla. Prema tome, Pero Perić otići će 6 mjeseci u Rijeku, Split ili Zagreb i tamo odrađivati posao, biti voditelj projektne organizacije, biti voditelj projektnog tima koji će tamo obaviti posao. Svi današnji poslovni sustavi funkcioniraju po tom principu. Nikada ta organizacija ne može biti striktna, rigidna, kruta, da nije spremna odgovoriti na izazove tržišta. Prema tome, da bi ostvarili takvu nekakvu organizaciju projektnog tipa, morat ćete zaposliti iste takve ljude. Ljudi koji su spremni na promjene, ljudi koji su spremni na izmještanje s jedne lokacije na drugu, ljude koji su spremni boraviti duže vremena izvan kuće. Na kraju krajeva, danas na to moramo biti spremni svi mi. Kakvi su to ljudi koji čine danas jednu fleksibilnu organizaciju? I kakva ona doista u stvari i mora biti? Današnja organizacija, za razliku od onih koje smo govorili, strogo hijerarhijskih, mora biti poduzetnička. Što to znači? Poduzetnička organizacija je takva organizacija gdje su svi ljudi međusobno povezani, gdje ljudi mogu iznositi nekakve svoje ideje i primjenjivati ih u poslovanju. Danas nam u poslovnoj organizaciji trebaju ljudi sa idejama, ljudi sa znanjima i ljudi koji mogu brzo odgovoriti na promjene na tržištu. Kako ih motivirati da sudjeluju u tako jednoj novoj poduzetničkoj organizaciji? To znači da vlasnik tvrtke i menadžeri tvrtke sa ljudima koji rade u različitim timovima, koji su možda i dolje, niže u hijerarhijskoj razini, moraju ostvariti nekakvo zajedništvo. Moraju ostvariti nekakvo zajedništvo, prema tome nekakav partnerski odnos. Što to u konačnici znači? To je suradnički i partnerski odnos između radnika i menadžera po načelu win-win, lose-lose. Ako poslovna organizacija dobro posluje, ostvaruje profit, osvaja nova tržišta, probija se kod kupaca, u poduzetničkoj organizaciji strašno je bitno da to osjete i djelatnici koji su tome pridonijeli. Prema tome, ako poslovna organizacija ostvaruje ekstra profit, oni ljudi koji sudjeluju u organizaciji i sudjeluju u poslovanju moraju isto tako biti nagrađeni.
u istom proporcionalnom iznosu kao što je narastao i profit vlasnika, profit menadžera. Tek tada dobijate čovjeka koji je motiviran da radi u organizaciji i da ju dalje razvija. Po istom principu radi se i lose-lose strategija. Ako organizacija loše posluje, normalno da se to reciprocitetom odnosi i na ljude koji sudjeluju u organizaciji. I oni će isto tako dobiti manje. Međutim, ono što je stvoreno je taj partnerski odnos bez kojeg današnje normalne i moderne organizacije ne mogu poslovati. Amerikanci su uveli princip malog dioničarstva. Istina, isti taj model je pokušan biti primijenjen i u Hrvatskoj, međutim nije uspio. Što je to model malog dioničarstva? To znači da su svi članovi organizacije interesom i dionicama vezani za uspjeh same tvrtke. To im je dodatna motivacija, to im je dodatan podstrek da bi posao obavili na pravi način. Prema tome, ono što je bitno u današnjim organizacijama, da su interesi vlasnika, interesi menadžera i interesi djelatnika vezani, to jest idu u istom smjeru. Zaposlenici moraju učestvovati u godišnjem rezultatu tvrtke, bili oni dobri ili loši, moraju dijeliti dobit na kraju poslovne godine i moraju biti vlasnici dionice. To je današnja ta normalna, današnja moderna, fleksibilna organizacija. Poduzetnička organizacija mora imati taj motiv, inače neće biti poduzetnička. Čovjek mora doći do novih ideja na način da bude motiviran i usmjeren od strane ljudi koji vode samu poslovnu organizaciju. Jedino na taj način sudjelovat će zajedno u ostvarenju svih ciljeva. Samo modeliranje te poduzetničke organizacije vrlo je složen projekt. Potrebna su moderna organizacijska znanja, potrebni su suvremeni uvjeti za rad i potrebna su suvremena sredstva za rad. Isto tako, jedna poduzetnička organizacija mora zapošljavati ljude čije vještine mogu odgovoriti svakom trenutku. To znači zaposli pametnijeg od sebe. Svaki poduzetnik, svaki vlasnik tvrtke, svaki čovjek koji je na čelu jedne organizacije mora zaposliti ljude čije vještine odgovaraju postavljenim ciljevima. To je upravo ono što razlikuje dobrog od lošeg menadžera. Naći prave ljude, naći ljude koji odgovaraju poslovnim zahtjevima, motivirati ih na pravi način, znači tom poduzetničkom organizacijom, treba im se dati određena sloboda u ispunjavanju tih ciljeva i ono što je najvažnije, poduzetnička organizacija mora predvidjeti i mora prepoznati izazove koji će se svakako pojaviti u okolini. To nikako ne može ona stara, rigidna organizacija u kojoj su svi odnosi nepromjenjivi. U novoj, poduzetničkoj, fleksibilnoj organizaciji uvijek je spreman odgovor na svako pitanje iz okoline. Što to u konačnici znači? To znači, ako ste jedno vrijeme radili, proizvodili nekakav određen proizvod, on više ne ide na tržištu, a vi živite od tržišta, vaši najbolji partneri su vaši kupci, vi ne možete i dalje proizvoditi taj proizvod. Prema tome, vaša organizacija spremna je za reorganizaciju. Što znači da ljudi koji u njoj rade moraju biti fleksibilni, moraju biti sposobni stjecati nova vještina i nova znanja da bi vi stvorili nekakav novi proizvod koji će biti bolji na tržištu. Normalno, i neki stari brendovi, neki brendovi koji su tu preko 100 godina, kao što je to Coca-Cola, koja je proslavila prošle godine 125 godina poslovanja, svoje organizacije prilagođavaju isto tako tržištu. Bez obzira što su na tržištu već dugi niz godina. One otvaraju nove brenčeve, one otvaraju nove grane, nove podružnice i nove postrojenja za proizvodnju Coca-Cole. Kada su pitali vlasnika Coca-Cole jedanput otkud mu snage i otkud mu upornosti da razvija i dalje tržište Coca-Cole, što im je rekao? Rekao im je, moja motivacija i ono što me goni naprijed je moja želja da ormarić sa Coca-Colom, da frižider sa Coca-Colom bude u svakom selu na planeti. Prema tome, bez obzira koliko organizacija je bila stara, bez obzira koliko ona djelovala dugi niz godina,
Ona uvijek mora biti spremna na nove promjene, uvijek mora biti spremna na nove ideje i na nove izazove. Baš iz tog razloga i stvara se poduzetnička organizacija koja više nije piramidalnog tipa, nego tipa obrnute piramide. Što to znači? Više nije najvažniji onaj koji odlučuje. Kao što vidite, on je na dnu piramide. Na vrhu piramide su ljudi koji su u inicijalnom kontaktu, koji su u izravnoj vezi sa kupcima. Sve druge hijerarhijske razine, koje su, da li su to šefovi odjela, šefovi marketinga, šefovi nekakve proizvodnje, ljudi koji donose odluke i glavni menadžment, svi oni su podrška ljudima koji su na vrhu organizacije koji imaju izravni kontakt sa kupcima. Današnja moderna poduzetnička organizacija upravo je suprotna, kao što sam rekao, one stare piramidalne. Svi ovi ispod podrška su ljudima koji su na vrhu. Zašto je to tako? Sjećate se, govorili smo o nekakvim novim tehnologijama, o nekakvim novim sredstvima potrebnim za rad. Ljudi koji su sada na vrhu piramide, to znači vaši komercijalisti, vaši ljudi na terenu koji su u izravnom kontaktu sa kupcima, moraju imati najmoderniju informatičku tehnologiju, moraju imati IT komunikaciju, da bi jako brzo komunicirali prema dnu piramide, prema onoj podršci koja ih potpire u poslu za brzo donošenje odluka. Prema tome, u današnjim vremenima, svi ljudi koji se bave prodajom i marketingom, a na izravnom su terenu sa kupcima, moraju imati mobilne uređaje, laptope, palm pilote, handheld uređaje, znači sve one uređaje koje će brzo prenijeti informaciju. Na primjer, dogovorili su posao kod nekoga kupca, a sami nisu sposobni donijeti odluku. To jest, nemaju autoritet za donošenje odluke da mu daju popust od 10%. Oni moraju biti umreženi u jedan dobar informacijski sustav da bi proslijedili tu informaciju dolje prema potpornim službama, znači prema menadžerima i onima koji ih podržavaju i dobili informaciju što brže natrag. Oni moraju biti mobilni, oni moraju biti jako dobro obavješteni, oni moraju biti jako dobro izvješteni u nekakvim komunikacijskim vještinama, u nekakvim prezentacijskim vještinama, baš iz razloga da bi kupcu predstavili svoj proizvod na najbolji mogući način. Prema tome, današnja poduzetnička organizacija potpora je onom na vrhu da bi sa klijentom imao što bolje odnose i da bi u vrlo kratkom vremenu donio kvalitetne odluke, da bi preduhitrio konkurenciju i ostvario nekakav kontakt sa kupcem koji će donijeti bogat i unosan posao. Sve to ne bi bilo moguće bez kvalitetne informacijske podrške, jer danas više nije kapital ono što je najvažnije, nego je najvažnija informacija. Prema tome, ta današnja poslovna organizacija mora biti prožeta informacijama, informacije moraju teći svim tokovima i na nijednom trenutku ne smiju biti zaustavljene. To znači, ono što zna generalni direktor, mora znati i onaj radnik koji je najniže dolje na instanci djelovanja. Iz kojeg razloga? Iz razloga što su informacije znanje, što građenje organizacija znanja može biti temeljeno isključivo na informacijama. Što se novo dogodilo na tržištu? Što je učinila konkurencija? Da li je smanjila ili povećala cijene? Možda je trend prodaje robe koju prodajemo naglo opao iz ne znamo kojeg razloga. Prema tome, moramo pratiti. Naša organizacija mora biti fleksibilna, sposobna pratiti te sve promjene i prilagoditi se situaciji na terenu. Baš iz tog razloga moraju postojati dobre veze, ne smije postojati ega, ne smije postojati krutog i formalnog zapovjedanja, baš iz razloga da bi te informacije kolale što je brže moguće po cijeloj organizaciji. Prema tome, ako ste pametni, ako vodite dobru i kvalitetnu organizaciju, nastojat ćete da vam se menadžeri i radnici druže, da sudjeluju zajedno u odlukama, jer puno glava uvijek je pametnije od jedne same. Prema tome, vidite da su današnje poslovne organizacije jedna živa forma koja se stalno mijenja
Isključivo iz razloga da bi odgovorila potrebama tržišta. Iz istog razloga stvoren je jedan drugi tip organizacije, to su takozvane virtualne organizacije. Što to znači? To znači da zbog smanjenja troškova u današnjim vremenima ostavljate ljude da rade od svoje kuće. Sve što mi je potrebno je dobro i kvalitetno računalo, brza veza ka internetu i dobar informacijski sustav s kojim će oni biti spojeni sa središtem vaše organizacije. Oni vam ne moraju dolaziti na posao, nemaju rigidno i kruto radno vrijeme, bitno je samo da obave zadaće koje su im dane. Ono što je nezgodno u tim virtualnim organizacijama i što je jako nezgodno i utječe na rad organizacije je taj nedostatak društvenosti. Kad imate čovjeka koji vam radi virtualno, znači radi od svoje kuće, računalom se povezuje na vašu bazu podataka ili na vaš server u vašoj firmi, on nema izravan kontakt sa drugim kolegama i nikada se ne može stvoriti nekakav određeni tim, jedan koherentan i kvalitetan odnos. Međutim, danas moramo biti spremni na sve odgovore, moramo biti spremni na to da sudjelujemo u poslu sa ljudima iz Bangladeša, sa ljudima iz Indije, Sjedinjenih Američkih Država, Velike Britanije, da radimo na istoj zadaći. Ušli smo na tržište Europske unije od preko 500 milijuna klijenata i normalno je da će u našu zemlju dolaziti i u zemlje regije dolaziti strane organizacije, strane investicije koje će raditi upravo po ovom principu. Prema tome, danas i vi prilagodite svoju poslovnu organizaciju, dajte ljudima virtualno radno mjesto, neka rade od kuće, ako će u nekom trenutku obaviti zadaću. To znači da oni dobiju rok, određenu zadaću i određeni rok u kojem ta zadaća treba biti obavljena. Nema te društvene komponente, međutim nekome to i odgovara, da ne izlazi iz pidžame, a radi na radnom mjestu. To su neki prednosti i nedostaci virtualne organizacije, međutim u današnjem brzom, globalnom poslovanju tvrtke su prisiljene i tako biti organizirane. Kuda ide organizacija? Koji su postulati organizacije u budućnosti? Sve manje rigidna, sve manje formalna, a sve više demokratična, sve više prijateljska i sve više otvorena. U današnjim vremenima, kad ljudi imaju i razne informacije, kad više nisu naivni kao prije, kad imaju jako puno i kvalitetna znanja, najbolji način da iskoristite ta znanja je da ljudi budu slobodni, otvoreni, ne previše formalni, da im date određenu slobodu, poduzetničke ideje, da im organizirate takva radna mjesta koja će biti zanimljiva, u kojem će oni moći istaći i iznijeti na svjetlo dana svoje kvalitetne vještine. To ne može stara, rigidna poslovna organizacija, nego je jednostavna organizacija današnjice koja je demokratična i okrenuta prema djelatniku. Tek u takvim uvjetima dolazit će do tih ideja i radit će se novi poslovi, radit će se nove zamisli i vaši klijenti uvijek će biti zadovoljni. Imati zadovoljnog čovjeka u organizaciji, imati fleksibilnu organizaciju koja je povezana ne više samo formalnim, nego i prijateljskim vezama, kvalitetan je i bitan temelj za uspjeh vaše poslovne organizacije, kako sada, tako i u budućnosti.